Dobar dan svima i dobrodošli na YouTube kanal Veliki dioničar. Ovim putem vam želim skrenuti pažnju i predstaviti jedan vrlo zanimljiv i edukativan događaj koji će se upravo odviti u Republici Hrvatskoj u gradu Splitu u 5. mjesecu ove godine. Riječ je o najvećem Web3 događaju na ovim prostorima pod nazivom Blocksplit 3. Ova konferencija će okupiti blockchain startupe, programere, istraživače, investitore, marketinške stručnjake, dizajnere, ali i mnoge druge. Očekuje se preko 30 predavača i oko 300 sudionika. U sklopu konferencije održat će se predavanja, rasprave, tehničke i netehničke radionice te networking druženja. Blocksplit 3 konferencija održat će se u razdoblju od 23. do 29. svibnja 2022. godine u Splitu. Generalno gledano, Blocksplit 3 je ove godine podijeljen u 3 dijela. Prvog dana, 23. svibnja, održat će se radionice, a sama konferencija je 24. i 25. svibnja, dok će se nakon nje održati trodnevni hackathon. Ova konferencija svake godine okuplja više od 30 govornika i preko 300 sudionika, od predstavnika blockchain startupova, programera, investitora i mnogih drugih sudionika. Svoje sudjelovanje su već potvrdila i do sada veća imena svjetske blockchain tehnologije, pa tako očekujemo i dosta kvalitetne predavače gdje možete naučiti mnoštvo toga o svijetu blockchain tehnologije i kriptovaluta. Na službenim stranicama Blocksplit 3 konferencije možete pronaći popis svih gostiju koji će imati priliku reći nešto zanimljivo i pametno na temu kriptovaluta i blockchain tehnologije. Cilj konferencije je ubrzati rast i razvoj blockchain industrije, a Blocksplit 3 je najveća prilika za ulazak u ovu industriju pojedincima i organizacijama, a u tu svrhu u programu konferencije su predviđene i praktične radionice. Teme radionica će pokrivati razne sektore, od marketinga, prava, dizajna, DeFi-a, NFT-a i gaminga. Isto tako, moći ćete i uživo čuti stručnjake o razvoju blockchain tehnologije te naučiti nešto o novim procesima za razvoj Web3 proizvoda. Na izložbenom dijelu konferencije bit će zastupljene kako brojne domaće, tako i međunarodne korporacije. Ukoliko želite provjeriti detaljnije informacije o Blocksplit 3 konferenciji, ostavit ću par zanimljivih linkova u opisu ovoga videa. A do sljedećega puta, lijepan pozdrav i sretna vam ulaganja!